Ovo je Lako. Prvo 100% digitalno osiguranje vozila u Hrvatskoj. U Lako osiguranju do ponude stižeš u trenu, a vozilo osiguraš po stvarno dobroj cijeni, uz 50% bonusa za sve. Ovdje sve riješiš brzo i jednostavno, bez papirologije i čekanja. Sviđa ti se što vidiš? Skini Lako aplikaciju jer ima još. Što manje kilometara napraviš u godini dana, veći ti je popust koji ostvaruješ pri obnovi Lako osiguranja. S našom aplikacijom ne štediš samo novac, nego i vrijeme i živce. Sve ti je uvijek na dohvat ruke, a štetu možeš prijaviti brzo i jednostavno. Bez uzrujavanja, komplikacija i naravno 100% digitalno. Lako je!